Evo tu su dva šahta. Vi ćete proći kraj kućice između šahtova i tu je gore kućica odmorište. A kod ulaza na desnoj strani na klupi je bilo urezano, ovdje smo ubili nevino dijete, curicu. Ne, ja mogu. Ovdje sam rekao, prođete, vidite kućicu. E, možete i proći ovuda. Hvala. Hvala. Prošli, znaš što, ovaj gospodin Zesin je rekao da se, ono, pretpostavlja da je to... Ja sam Mari Blažević, dramaturg predstave, Aleksandra Zec s moje desne strane, Oliver Frljić, redatelj. Mali kolega će se sami predstaviti, Gordon Bosanac zapravo, yes, znam, ne? Centra za mirovne studije. I Sven Milekić. Iz inicijative Mladih za ljudsko pravo. Gospodin Pilsel. Pardon. Drago Pilsel, novinar Liga antifašista Republike Hrvatske. Ja bih kratko rekao za početak da mislim da je ova neophodna improvizacija koju ste svjedočili, potraga za mjestom zločina i uopće nemogućnost jasnog identificiranja tog mjesta pokazuje o čemu je zapravo riječ i s kojim se problemom suočavamo ne samo danas, ne samo povodom ove predstave, nego prethodnih 23 godine. Ja bih rekao da u čitavoj priči oko tog tragičnog događaja postoji jedan detalj o kojem, koliko sam ja uspio pratiti ili koliko smo mi istraživali dokumentaciju, se možda najmanje govorilo, ili barem ja nisam prepoznao to mjesto, a on se ne tiče, taj detalj se ne odnosi niti na nalogodavce, niti na počinitelje, niti na nacionalnost. Ne odnosi se niti na tu državu u kojoj živimo ili u kojoj smo živjeli, nego se odnosi na jednu, nama se barem činilo kad smo radili predstavu, najstrašniju situaciju. A tu situaciju, da ako rekonstruirate kronologiju događaja, je zapravo tu na tom mjestu koje još nismo uspjeli utvrditi, a pitanje je hoće li ga itko i uspjeti. Najprije ubijena majka, Marija Zec, a nakon toga je dovedena Aleksandra Zec na to mjesto, znači 12-godišnja djevojčica koja je na tom mjestu sasvim je to izvjesno najprije uočila ubijenu svoju majku, a potom ubijena i sama. Čini mi se da s tom činjenicom ili na tu činjenicu možda bi bilo najpoštenije zapravo zašutiti najmanje jednu minutu, pa vas pozivam najprije da odamo počast članovima obitelji Zec. Počivali u miru. Hvala. Ja bih se nadovezao na Marina, evo sad kad smo išli gore, mislim da je to jedan od osnovnih problema, a to je i sama ta činjenica da ne postoji nikakvo obilježje što se tu zapravo dogodilo, i mislim da kroz taj, kroz nepostojanje tog obilježja možemo iščitati nekakav odnos zvaničnih politika prema slučaju obitelji Zec i svemu onome što se kasnije događalo nakon ovog ubojstva. Mi večeras igramo predstavu Aleksandra Zec u Zagrebačkom kazalištu mladih i ovo je zapravo isto prigoda da najavimo tu predstavu. Ja ne bih govorio o samoj predstavi jer mislim da je ona već dovoljno, dovoljno je poznato o čemu je ta predstava i kako je napravljena. Međutim, mislim da je simptomatično ono što se događalo u medijima proteklih dana vezano za tu predstavu i gdje se zapravo pokušalo preko te predstave simbolički ubiti ono što predstavlja
ovaj nemili događaj. I mi, naša nekakva ideja je zapravo da sve to uključimo u samu predstavu, da predstava zapravo uključi u svoju izvedbu i ono što generira u nekom širem društvenom polju. I koristim ovu priliku da sve one koji nisu vidjeli predstavu pogledaju večeras. Mi smo predstavu napravili iz jednog isključivog razloga, to je zbog toga što nadležne državne institucije nisu napravile ono što su trebale po pitanju ovog slučaja i što je on zapravo prepušten nekakvom službenom zaboravu. Ja smatram i cijela autorska ekipa da se to ne smije dogoditi. Ako zbog nečega radimo ovo što radimo, onda je to zbog toga da bismo podsjećali na ovakve slučajeve. Hvala vam. Osim što, evo, ja bi prebacio onda na riječ, osim što je riječ o predstavi kao umjetničkom činu, ona od početka nije rađena s idejom da primarno bude kazališna predstava, nego da primarno bude jedan oblik kazališnog aktivizma ili kazališnog stava prije nego što je i neki estetski čin. Tijekom cijelog rada na predstavi bilo je sasvim jasno da bi ono bilo nemoguće bez pomoći naših kolega koji su nas opskrbili dokumentima, materijalom koji smo proučili kako bismo ih uopće mogli i složiti. Oni su ovdje s nama, pa prepuštam onda njima riječ. Hvala lijepo. Ja bih u stvari htio govoriti o tome kako nam se kroz predstavu Aleksandre Zec, kako nam u stvari Oliver ponovno vratio Aleksandru Zec i njenu obitelj i kako se u stvari Aleksandra kroz ove 23 godine nekoliko puta nam vraćala i čini mi se da će nam se još vraćati. A bilo je toliko puno pokušaja od strane institucija, pojedinaca, neformalnih grupa da nam se Aleksandra i obitelj Zec više nikada ne vrati. I prvi pokušaj da se Aleksandra ne vrati i da se ne zna što se desilo sa Aleksandrom i njenom obitelji, desio se upravo ovdje, gdje je ona ubijena, isto tako kao i njena majka. No nedugo nakon tog ubojstva Aleksandra se uspjela vratiti kroz kakvu takvu istragu koja je dovela do prve presude nadležnog suda, koji je bio drugi pokušaj da se nekako Aleksandra i priča obitelji Zec ne vrati. Ali kao što znamo, nekako se Aleksandra i obitelj prokopala i kroz tu drugu, prvu presudu i došli smo do presude Vrhovnog suda, koji je bio tada već po meni treći pokušaj da nam se ponovno obitelj Zec i Aleksandra ne vrate, nego da ostanu negdje u povijesti. No i nakon što je Vrhovni sud oslobodio počinitelje, jedno vrijeme nastalo je zatišje oko Aleksandre Zec i oko njene obitelji, ali ponovno se Aleksandra počela vraćati kroz neke medijske natpise i kroz neke progovore savjesti pojedinih ljudi koji su se počeli prisjećati što se i kako se desilo. Mislim da nam Aleksandra dolazi sve više i sve češće ponovno u naš javni prostor i da je upravo ova predstava koju je Oliver napravio, ali ne samo ova predstava, nego i sudski proces koji je sada u tijeku oko Pakračke poljane, jasan dokaz kako Aleksandru neće biti tako lako staviti u neku rupu i zatvoriti ju u povijest Hrvatske ili bilo koje druge povijesti. Mogu ja samo još jednu stvar na kraju. Ja bih zamolio ovim putem, apelirao na medije da prestanu dijeliti djecu žrtve rata po njihovoj nacionalnosti, jer je to najstrašniji oblik depersonalizacije te djece i zapravo nešto možda čak i strašnije od onoga što se toj djeci dogodilo. Tako da bih apelirao i zamolio ono da se to više ne radi. Za kraj ovog okupljenja mi smo donijeli dvije ruže za Mariju i Aleksandru Zec koje smo se nadali staviti na mjesto za koje bismo mogli potpuno pouzdano reći da je mjesto na kojem se dogodilo ono zbog čega smo ovdje. Nakon toga smo zaključili da zapravo ne možemo ostaviti dvije ruže u nekoj jami. Premda i u samoj predstavima puno toga o jami, ali ono Ivana Gorana Kovačića. Zaključili smo da dok ne postoji mjesto spomena na te žrtve, mjesto za ove ruže bit će u našoj predstavi.
Hvala lijepo.